Poštovani gledatelji, hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u novo izdanje emisije U svjetlu vjere, u kojoj vam predstavljamo događaje važne za život Varaždinske biskupije kroz mjesec listopada. Koncert, okrugli stol, obljetnica Katoličke osnovne škole, mjesec Hrvatske knjige, samo su neke od naših tema. Više doznajte u najavi. 25. obljetnica glazbenog stvaralaštva kantautora duhovne glazbe Antonija Tkaleca. Okrugli stol o Vjekoslavu Bajsiću. Proslava 10. obljetnice osnutka Katoličke osnovne škole Svete Uršule. Susret s književnikom Božidarom Prosenjakom u sklopu manifestacije Mjesec Hrvatske knjige. Blagoslov novoizgrađenog pastoralnog centra i župnog doma uz crkvu Dobroga pastira u Varaždinu. Održana radionica za roditelje, važnost usmenog pripovjedanja i terapeutski učinak. Najavljujemo. Duhovna obnova prve nedjelje u Ludbregu. Večer dobročinitelja u Koprivnici za inicijativu 40 dana za život. Misa zahvalnica za jesensku kampanju inicijative 40 dana za život. Proslava Svete Cecilije. 5. obljetnica biskupskog ređenja Monsignora Bože Radoša. Dolazi nam do šašće. Živo kamenje crkve. Katarina Kopričanic. Naš poznati kantautor duhovne glazbe Antonio Tkalec proslavio je 25. obljetnicu svog glazbenog stvaralaštva. Na dvosatnom nastupu u 6. osnovnoj školi u Varaždinu nastupili su i glazbenici gosti. Pogledajte kako je bilo na koncertu 4. listopada. Kantautor Antonio Tkalec koncertom je obilježio 25. obljetnicu svoga duhovnog glazbenog stvaralaštva u petak 4. listopada ove godine pred publikom koja je ispunila dvoranu 6. osnovne škole u Varaždinu. U više od 2 sata glazbe, Tkalecov koncert uveličali su i glazbeni gosti. Ženski vokalni sastav Kaliope, Lucija Čudina, Davor Terzić te velečasni Janez Perleš iz Slovenije. A svi su oni nastupili uz prateći bend sastavljen od vrhunskih hrvatskih i slovenskih glazbenika, među kojima je poznati glazbenik i producent Ivan Mikulić, koji Tkalecov rad prati od samih njegovih početaka. Da, apsolutno, ja ga podržavam samih početaka i drago mi je što smo suradnici već jako dugo, preko, ne znam, samo 20 godina. Međutim, evo, Antonijeva glazba je, koliko ja to uspijem popratiti, on živi u stvari tu glazbu. To je jedna vrijednost koju on proba prenijeti na ljude koji dolaze na koncert i drago mi je zbog toga. Sve posud gdje smo bili, uspio je doći do publike svojim pjesmama. Naravno, kroz cijeli život ga prate određene situacije, on ih proba prenijeti u pjesmu i naravno unijeti i vjeru u ljude da postoji uvijek rješenje za nešto. Eto. I to je ono karakteristično za njega. Kaj se mene osobno tiče, da li, to je najveća vrijednost. I drago mi je što je objavio već 5 albuma, što je i ovako jednak velika stvar. Mislim, 5 albuma objaviti, to je stvarno za svaka čast. O vrijednosti Tkalecovog glazbenog stvaralaštva rekao nam je i Davor Terzić. Pa mislim da je ovo prilika da ste vidjeli koliko je ljudi došlo, kao prvo. Vrijednost njegova je samim time što je iskren, što je u njegovim pjesmama se osjeća da je duboko Duh Sveti djelovao na njega. Ona poruka koju on šalje dolazi duboko do ljudi i mislim da je to ono najbitnije, da je iskren, otvoren, a kad tako radiš glazbu onda ne možeš pogrešiti. A to prepoznaje i njegova publika, koja ga je kroz cijelo vrijeme koncerta pratila pljeskom i uglas pjevajući one najpoznatije njegove pjesme. Ohrabri me, ovo nije vrijeme predaje, ponizan i blag, želim zahvaliti na tvom dlanu, što Tkaleca naravno nije ostavilo ravnodušnim, nego punim zahvalnosti. Inače nisam osoba koja je, znaš, ono, uzbuđen i tako, znam nekako kontrolirati svoje osjećaje, ali ovo, kad viš da te dođu podržati ljudi, slave gospodina s tobom, ja uvijek govorim da nisam tu nikakva zvijezda i ne želim biti zvijezda. Ja sam glazbenik, Bogu predan. Puno mi je srce. Doista mi je toliko puno srce, sad bih sve izgrlio. I ove u dvorani, ove sve okolo. Tkalec je najavio da njegovo stvaralaštvo ovdje nikako ne staje, već naprotiv. Spremaju se koncerti po Hrvatskoj, Sloveniji, a u nastanku je i novi album. Ne gubi nadu, ne gubi nadu. Ujama će jednom doći kraju, digni glavu, hodaj hrabro, da ti svjetlo nade ne izgubi sjaj.
poslije noći novo jutro svanuće, ovo nije vrijeme, ne daje. Već tradicionalno, mladi iz svih krajeva naše biskupije okupili su se u nedjelju 13. listopada u Marijinu svetištu u Molvama. Tradicionalni susret mladih u Molvama u organizaciji Ureda za pastoral mladih Varaždinske biskupije i Nacionalnog centra Udruge Vojske Bezgrešne nije izostao ni ove godine. Više od 150 mladih okupilo se u nedjelju 13. listopada na zajednički susret, obilježen katehezom, igrom, pokorničkim bogoslužjem i misom, a sve kako bi bolje upoznali život blažene djevice Marije i promišljali o njezinom primjeru svakom kršćaninu. Upravo ovim susretom mladima želimo približiti Mariju kao našu majku. O tome smo progovorili i na početku susreta, kada je velečasni Matija Filipović, povjerenik za mlade, imao katehezu upravo o tome koje su Marijine uloge i kako nama Marija može biti primjer u našim životima. Zatim smo nastavili sa radom u malim grupama kojeg su vodili animatori, gdje se dublje promišljalo zapravo kako bismo trebali Marijinim stopama hoditi, jer je Marija ta koja je hodila Isusovim stopama i dala nam jedan utaban put prema svetosti koji možemo slijediti. Nakon rada u malim grupama okrijepili smo se ručkom sa malo slobodnog vremena i nakon ručka zapravo započeli smo sa natjecateljskim aktivnostima. Prvo smo odplesali jedan bans malo da bi podigli atmosferu, zatim smo propitali zapravo znanje naših sudionika, njihovo vjersko znanje, mali tečaj vjeronauka, opet su se vratili malo u školske klupe. Napravit ćemo jednu štafetu, da se malo nekako razgibamo svi zajedno i završit ćemo plesom. Nakon spomenutih aktivnosti uslijedilo je pokorničko bogoslužje, a potom i misno slavlje, koje je predslavio tajnik varaždinskog biskupa velečasni Mišel Kovačević. U propovjedi se upitao, što nam je činiti da bismo postigli život vječni? Nastavio je nadalje propovjednik tumačiti navješteni evanđeoski ulomak, na temelju kojeg je ponudio i tri odgovora na postavljeno pitanje s početka propovjedi. Da bismo postigli život vječni, trebamo živjeti po Božjim zapovjedima. Drugo, da bismo prošli kroz uska vrata raja, trebamo se osloboditi tereta materijalnog. I treće, kao primjer i vođu, trebamo uzeti Mariju, na koju nas ovo mjesto u kojem se nalazimo osobito podsjeća, a u kojoj ste danas, koliko sam čuo, bogato razmatrali. Jer Marija, naš uzor, nije tražila zemaljsko bogatstvo, već je živjela u potpunom povjerenju i predanju Bogu. Upravo to je put prema vječnom životu. Jer kao što kaže i sveti Toma Akvinski u geslu ovog vašeg današnjeg susreta, kao što mornari idu k luci vođeni sjajem zvijezda, tako i kršćani idu k nebu vođeni Marijom. Mladi su na ovom susretu bili pozorni, pobožni, aktivni, razigrani, a povrh svega radosni. Ne kriju da jedva čekaju iduću priliku za zajedništvo. Prijavila sam se zato što sam željela malo iskusiti kako je to. Evo, ovo mi je prvi put na tak nečemu. Jako mi je zabavno, najviše su mi se svidjele ove igre i doći ću ponovo sigurno. Ja sam ovdje već drugi put. Ja dolazim iz Koprivnice i ja sam se ovdje najviše zbog društva prijavila i za sad mi je odlično, stvarno sam se zabavila sa prijateljima i nadam se da ću doći i sljedeći put. Pa tu sam došla jer sam animatorica i to mi je jako drago i prišlo mi je srcu i svi ljudi, okupljanja, igre i evo kako ste mogli vidjeti, jako je zabavno i tako da htjela bi da se i još puno ljudi pridruži. Ja sam animator. Došao sam eto na poziv, odnosno odazvao sam se na ovaj poziv jer sam htio biti animator. Animator sam od ove godine u Varaždinskoj biskupiji, pa eto. Sviđa mi se stvarno, ima puno ljudi, dobro je sve organizirano i stvarno odlično mjesto evo za druženje, ali i za molitvu. Novi povjerenik za mlade Varaždinske biskupije izrazio je zadovoljstvo što se sve veći broj mladih okuplja na susretima, kao što je bio ovaj u Molvama. Stoga poziva mlade da ne propuste i ostale projekte i aktivnosti u novoj pastoralnoj godini. Zato smo s mladima imali igre i druženja i to je jedan put koji mladi vole.
na koji mladi vrlo rado dolaze, odazivaju se. Skupilo se otprilike 160-170 mladi. Evo i mlade pozivam i na sljedeće susrete koje ćemo imati u našoj Varaždinskoj biskupi. Ovoj novoj školskoj pastoralnoj godini očekuje nas i mnoštvo drugih događaja, kao što su evo, krizmanički turniri, u odbojci, u nogometu, za krizmanike, katolička malonogometna liga, križni put mladih, temeljna formacija animatora na koju evo, brojni mladi se odazivaju svake godine. Veselimo se novim susretima i pozivamo sve mlade da dođu, da se okupimo što većem broju i zajedno tražimo put do Isusa Krista. Misom zadušnicom u Lepoglavi te okruglim stolom u Varaždinu obilježena je 100. obljetnica rođenja i 30. obljetnica smrti teologa, filozofa i svećenika Vjekoslava Bajsića. 100. obljetnica rođenja i 30. obljetnica smrti teologa, filozofa i svećenika Vjekoslava Bajsića obilježena je u srijedu 16. listopada ove godine u Varaždinskoj biskupiji. Program obilježavanja u organizaciji Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, Varaždinske biskupije i kršćanske sadašnjosti započeo je svetom misom zadušnicom u Lepoglavi. Je profesor Bajsić porijeklom iz Varaždinske biskupije, roditelji su mu iz Lepoglave gdje su i pokopani, zato smo tamo slavili najprije svetu misu u 16 sati, predvodio je varaždinski biskup monsignor Bože Radoš. I nakon toga smo se našli ovdje u dvorani mladih, u centru mladih u Varaždinu i pa smo tu htjeli razmotriti njegov život. A rođen je Vjekoslav Bajsić kasnije u Čakovcu, zato jer je otac putovao zbog posla i tako je u području Čakovca i rođen. I to je prirodno bilo da se njegov lik i djelo predstavi upravo na području Varaždinske biskupije, na čemu smo zahvalni upravo i Varaždinskoj biskupiji. Na početku okruglog stola o Vjekoslavu Bajsiću okupljene su pozdravili profesor doktor znanosti Mario Cifrak u ime Katoličkog bogoslovnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, potom doktor znanosti Stjepan Brebrić, direktor kršćanske sadašnjosti, te monsignor Bože Radoš, varaždinski biskup. Posebnu zahvalu uputili su profesoru doktoru znanosti Nenadu Maloviću, za kojeg je Brebrić rekao da je bio spiritus movens ovog događaja. Sudionici okruglog stola bili su profesor doktor znanosti Stjepan Kušar, profesor doktor znanosti Mario Esert i monsignor Josip Mrzljak, umirovljeni biskup. Profesor Kušar okupljene je podsjetio na biografiju Vjekoslava Bajsića, predstavio Bajsićev znanstveni rad, akademsku karijeru i rad u kršćanskoj sadašnjosti. Kad čitate njegove tekstove, kad su ga ljudi slušali, onda vidite da to nije neki pobožni riječnik koji se gubi u visinama i koji je ugodan za uši, a zapravo kad se pitate šta je zapravo rekao, onda ovoga je teško reći šta je rekao propovjednik. Ne? Kod Bajsića ste imali osjećaj da on ore u najdublje slojeve, ulazi u najdublje slojeve vašega bića, a ja sam shvatio ta njegova izlaganja o ljudskom životu perspektivi kršćanske vjere kao nastojanje da se kršćanstvo shvati kao jedan stil života. I zato bi trebalo njegova djela čitati i promišljeno čitati, ne kao novinske članke, nego udubiti se u to i malo po malo s njim disati, tako reći, intelektualno. Za profesora Eserta Vjekoslav Bajsić bio je Kristov svećenik, znanstvenik, učitelj i tihi prijatelj. Posvjedočio je kako je preko svojih homilija učio ljude što znači biti savršen po evanđelju, na čemu to počiva vjera ljudi, po čemu je evanđelje autentično i slično. Rekao je i kako je Bajsić bio znanstvenik koji je nadasve volio promatrati i proučavati svemir, ali isto tako i ljudsko ponašanje, čovjekovu psihu i dušu. Esert je govorio i o Bajsiću kao obiteljskom prijatelju, te kako ga je poučavao odnositi se prema bolesniku. Prema riječima profesora Eserta, Bajsić je u boli bio stoik. Monsignor Mrzljak bio je Bajsićev student, te je iz te perspektive govorio o Bajsiću kao profesoru. Profesora Bajsića pamtim posebno po tome što mi je omogućio i organizirao moj prvi izlaz iz tadašnje države Jugoslavije u Austriju, u jednu župu gdje mi je on organizirao boravak od 2-3 tjedna, sam mogao tamo biti sa drugim svećenicima, malo savršiti jezik njemački. Jedno iskustvo izlaska iz tadašnje države u slobodni svijet.
Bio je sistematičan čovjek, organiziran, na fakultetu je predavao filozofske predmete. Bio je profesor koji je studente učio misliti, zaključivati, logički govoriti. Čovjek tihog govora, nije puno galamio, ali vrlo susretljiv, poručio je monsinjor Mrzljak te dodao. Imao je vremena za svakoga, ako je netko trebao nešto njega pitati, on je imao vremena. I interesirao se za život bogoslova i pitao nas je kako smo i što bi nam možda trebao, čemu može on pomoći. Dakle, bio je vrlo susretljiv i brižan za crkvu. A da je to uistinu bilo tako, posvjedočili su i neki od posjetitelja okruglog stola koji su s okupljenima podijelili svoja sjećanja na susrete i razgovore s profesorom Bajsićem. Katolička osnovna škola Svete Uršule obilježila je 10. obljetnicu svoga osnutka. Svečano je bilo kako u Varaždinskom hrvatskom narodnom kazalištu, tako i na euharistijskom slavlju u Varaždinskoj katedrali. Svečanost proslave 10 godina Katoličke osnovne škole Svete Uršule održana je u subotu 19. listopada u koncertnoj dvorani Hrvatskog narodnog kazališta u Varaždinu. Na svečanosti su uz roditelje, djelatnike i učenike škole nazočili i predstavnici crkvenih i civilnih vlasti koji su se prisjetili samih početaka ponovnog otvaranja škole u samostanu Varaždinskih uršulinki prije 10 godina. Sjećam se tih prvih 13 suznih velikih očiju zajedno sa sestrom Ankicom i ono hoćemo, nećemo, što sad. Jednostavno prihvatili smo ih svoje okrilje, naši ravnatelji osnovi škola, jednostavno svi zajedno smo radili i u biti to je nekakva suradnja koja traje dan i danas, tako da kažem, meni je to posebna jedna emocija jer to mi je jedina škola s kojoj sam bila od početka i danas dok vidim te mlade ljude, onak baš dosta mi je emotivno ovo danas bilo. Svakako da ja pratim to od početka, bilo mi je drago kad su sestre uršulinke započele to djelo najprije da kako nekim planovima i onda trebalo je ipak imati i prostor i mogućnosti. Nije to lako bilo na početku. Kad je prije 10 godina došla u Varaždin na upis djece u prvi razred, nije mogla ni zamisliti današnji dan, posvjedočila je sestra Mihaela Ankica Dumbović, prva ravnateljica škole. Nakon onih početaka i što sam rekla da oni koji svi u suzama žanju u pjesmi, to se stvarno obistinilo, nisam mogla ni vjerovati evo da će od onih 13 učenika doći do 236 i da su tako uspješni na svim područjima. Sestra Damjana Mihaela Barbarić, aktualna ravnateljica, uputila je svoje zahvale svima, no napose djelatnicima, učiteljima i učiteljicama koji se, kako je rekla, svakodnevno ugrađuju u živote njihovih učenika, velikodušno daruju svoje vrijeme i talente u odgoj i obrazovanje njihove djece. Mislim da smo stvarno dotaknuli srca, a to nam je i bio cilj, da danas dotaknemo srce, da svi zajedno kažemo Bogu hvala. Nije lako, naravno znamo da život nije lak, nije lako živjeti niti raditi u školi, nije lako odgajati danas djecu, ali možemo reći Bogu hvala jer Bog stoji zapravo iza svega. A to smo htjeli danas pokazati i mislim da smo u tome uspjeli. A da su uspjeli potvrdila je Nikolina Kovačić, ravnateljica 5. osnovne škole u Varaždinu. Ja znam da je bilo teško osnovati školu, ali smatram da je još teže i održati je. A oni su to dokazali evo svojim upornim radom, trudom i ljubavi koji pružaju u rast škole i škola stvarno svake godine raste sve više. Tako da još jedanput čestitke Velike katoličke škole i samo tako naprijed. O važnosti ove katoličke škole svjedoče i sami roditelji. Mi imamo 4 djece u katoličkoj osnovnoj školi i uistinu smo zadovoljni kako školom, djelatnicima, ali najviše zapravo tim duhom zajedništva, duhom služenja, duhom ljubavi koji se u toj školi onako iz dana u dan primijeti. Program svečanosti obilježavanja 10. obljetnice od osnutka Katoličke osnovne škole Svete Uršule u Hrvatskom narodnom kazalištu u Varaždinu pripremili su djelatnici i učenici škole, glumci, recitatori, tamburaši i zboraši, te prikazali komadić svakodnevice koji ova škola živi. 10. obljetnica proslavljena je i euharistijskim slavljem u Varaždinskoj katedrali na blagdan Svete Uršule 21. listopada. Misiju je predslavio varaždinski biskup Bože Radoš. U homiliji je govorio o dvijema odrednicama ljubavi, povjerenju i davanju svega sebe, te u tom kontekstu povezao sebe darije roditelja, učitelja, duhovnika škole i sestara uršulinki za duhovnu dobrobit djece.
Na posljetku učenicima ove katoličke škole poželio je da imaju povjerenje u Boga, svoje roditelje, nastavnike, sestre Uršulinke i među sobom, da se ne boje dati sve od sebe u sve ono što čine, jer će to rezultirati uspjehom. Na kraju misnog slavlja riječi zahvale uputila je ravnateljica škole sestara Uršulinki, sestra Damjana Mihajla Barbarić. Posebnu zahvalu uputila je biskupu Radošu na podršci, kao i duhovniku, prečasnom Franji biškupu, te svećenicima koji su suslavili misu povodom 10. godišnjice škole. Misa je najbolja zahvala Bogu za neizmjerna dobročinstva koja svakodnevno osjetimo u svom životu, istaknula je ravnateljica. Biskupijska knjižnica Varaždin pridružila se obilježavanju mjeseca Hrvatske knjige. Tim povodom je na prvi susret kao gosta pozvala književnika Božidara Prosenjaka. S okupljenima je podijelio više osobnih crtica i trenutaka iz života koji su ga oblikovali kao pisca, čovjeka, vjernika. Poznati hrvatski pisac Božidar Prosenjak bio je gost susreta s književnikom koji je organizirala Biskupijska knjižnica Varaždin u ponedjeljak 21. listopada ove godine u sklopu manifestacije Mjesec hrvatske knjige. Na susretu u Centru za mlade Varaždinske biskupije, koji je moderirala voditeljica Biskupijske knjižnice Varaždin Irena Gotal, Prosenjak se prisjetio kada je i na koji način uopće poželio postati piscem, te kako je tekao taj njegov književni životni put. Najviše se zadržao na važnosti i utjecaju vjere na njegovo stvaralaštvo, te s okupljenima podijelio više osobnih crtica i trenutaka iz života koji su ga oblikovali kao pisca, čovjeka, vjernika. Kako je posvjedočio, vjera je za njega dosta ozbiljno pitanje s obzirom da je on više od 20 godina bio u slobodnoj profesiji. To znači, objasnio je Prosenjak, živjeti bez osobnog dohotka, bez plaće, a u isto vrijeme ni supruga zbog zdravstvenog stanja djeteta nije radila. Tako su se našli u situaciji da je on sa svojom profesijom književnika morao uzdržavati obitelj. Vjera mi je bila presudna u tom smislu što sam ja osjetio da ono u što sam uspio povjerovati, ali istinski povjerovati, to nije šala, ono u što sam ja uspio povjerovati, tome sam ulazio u posjet. Dakle, to u tom smislu, to je vjera koja je djelatna. To nije samo ovo pitanje vjere u smislu religioznom, u smislu ove duboke intimnosti odnosa sa dragim Bogom, jel? Nego to je vjera koja, bez koje ja nisam mogao funkcionirati. Ako nisam imao vjere da ću uspjeti zaraditi novac, onda nismo bili bi gladni. Knjiga Divlji konj zasigurno je ona koja je ostavila najviše traga u životu i stvaralaštvu Božidara Prosenjaka, a pišući je, njegov život se potpuno promijenio. Naime, kako je rekao prije toga, želja mu je bila da živi dobro, fino, ugodno, da mu bude lijepo, da čini sve kako bi si ugađao. No, dogodilo se, kako je rekao, da mu se život raspao u tisuće komada, a onda naravno pojavilo se pitanje kako da ga ponovno slijepi, kako da se sastavi. I pišući Divljega konja došao je do rješenja kako živjeti. Život mu se u potpunosti promijenio, a brojni ljudi potvrdili su mu da im se dogodilo isto, upravo čitajući spomenutu knjigu. Biblija nas uči da zapravo vjera dolazi od propovijedanja. I ako mi ne prenosimo, ako ne govorimo drugim naraštajima, jel, onda vjera ne može ona se proizvesti na drugi način nego u tom jednom bliskom odnosu čovjeka na čovjeka. Tako da sam, to je dio književničkog poziva, ne samo onaj rad na nastanku knjige, nego i ova obaveza da se onda čovjek susretne sa ljudima koji čitaju knjige. Na susretu s književnikom, između ostalih, su bile i neke od učenica osnovne škole Petrijanica svojim profesoricama, knjižničarkama, koje su na kraju susreta imale još brojna pitanja o životu i stvaralaštvu književnika Prosenjaka. Župa Svetih Fabijana i Sebastijana u Varaždinu izgradila je pastoralni centar i župni dom uz crkvu Dobroga Pastira, koji je u nedjelju 20. listopada blagoslovio varaždinski biskup Bože Radoš. Osim blagoslova župnog doma i pastoralnog centra, u nedjelju 20. listopada
Biskup Bože Radoš je u misnom slavlju u crkvi Dobrog pastira krstio Rafaela Šarbela, sedmo dijete obitelji Markić, te Lijama Emanuela, prvo dijete obitelji Horvat. Na početku svoje homilije biskup Radoš je izrazio radost zbog ispunjene crkve Dobrog pastira, krštenja novih članova župne zajednice koji postaju dio velike obitelji, crkve, ali i zbog novoizgrađenih župnih prostora koji će biti predvorje župne crkve, mjesto susreta, kateheze, mjesto otvorenih vrata i dobrodošlice, ali koje će upućivati na vrhunac susreta zajednice s gospodinom u slavlju svete mise. Tumačeći potom evanđelski odlomak službe čitanja, biskup Radoš je govorio o ljubavi koja se izražava u služenju, ljubavi koja svoj vrhunac ima u žrtvi života koju je Isus prinio na križu. To je put koji nam je Isus pokazao i poziva nas ići tim putem služenja, potaknuo je biskup okupljene istaknuvši kako se to služenje ostvaruje na različite načine i u različitim pozivima, od onog svećeničkog do obiteljskog, roditeljskog poziva. Ma tko može služiti? Kome to može biti ideal? Može samo onaj ko ljubi. Ako u služenju nema ljubavi, onda je to nesnosan teret. Na kraju svete mise riječima zahvale svoj okupljenoj zajednici, ali i pojedincima koji su se posebno darovali kako u ovom slavlju, tako i u izgradnji pastoralnog centra i župnog doma, obratio se župnik Ivica Cujzek. Svoj zahvalu župnik je završio riječima. Gdje su dvojica ili trojica sabrana u moje ime, tu sam i ja među njima, obećava gospodin. Neka u našem zajedništvu ljepota, sigurnost i mir njegove blizine bude uvijek prepoznatljiv. Neka se po nama širi njegova radost i dariva dobrota. Ljubav i nada svakome koga susrećemo. Dragi župljani, župni dom je vaš dom. Kad god u njega dođete, a dođite često, osjećajte se kao kod svoje kuće. Kao nezamjenjiv i neprocijenjiv dar svoje velike obitelji crkve. Borimo se zajedno za njezinu ljepotu. Uvijek dobrodošli doma. Hvala Bogu i svim ljudima. Nakon svete mise uslijedio je obred blagoslova novih župnih prostora te druženje okupljene zajednice uz domjenak. Drugi planirani susret povodom obilježavanja mjeseca Hrvatske knjige održan je u ponedjeljak 28. listopada u Biskupijskoj knjižnici Varaždin. Susret u obliku radionice za odrasle u ponedjeljak 28. listopada na temu Važnost usmenog pripovijedanja i terapeutski učinak vodile su Martina Hranj i Aleksandra Damjanić iz Hrvatskog društva za pripovijedanje Logos. Dok su odrasli bili u radionici, za djecu je u prostorima čitaonice Biskupijske knjižnice bila pripremljena likovna radionica na temu Sreća se prima raširenih ruku, koju je vodila vjeroučiteljica i likovna umjetnica Rahela Mikec. Biskupijska knjižnica Varaždin prvi je put ponudila svojim korisnicima i zainteresiranim posjetiteljima ovakvu vrstu susreta. Potaknuti temom ovogodišnjeg mjeseca knjige koji je posvećen pripovijedanju, moto je priče. Mi htjeli smo potaknuti da se u našoj knjižnici skupljaju ljudi možda koji evo ponekad nemaju osjećaj da ovdje pripadaju. To su prije svega pripadnici onih naši najmlađi, naša dječica i naravno njihovi roditelji. Imamo mi takve korisnike, a ovoga puta baš smo na njih htjeli usmjeriti svoju pozornost i pružiti im evo jedan novi način da se ovdje što bolje osjećaju i jednako tako da nešto svi skupa naučimo. Tema pripovijedanja na radionicu je privukla ponajprije roditelje, ali i nastavnike. Htjeli smo im pomoći da pomoću drevne umjetnosti pripovijedanja koja je utkana u nas same, jer pripovijedamo zapravo kad krenemo govoriti, koliko je važno da roditelji pripovijedaju priče svoje djeci. Bilo je to i nastavnika da više uključe pripovijedanje u svoj profesionalni rad i da zapravo kolegice ja pokažemo koliko su priče blagotvorne za nas osobni razvoj.
Pokušali smo da bude to doista jedna praktična radionica gdje će roditelji i svi polaznici moći sa određenim vježbicama i pričama kako za sebe, tako i da svoju djecu moći otići kućama sa idejama koje će ih inspirirati kako bi više pričali i kako bi se svi neki način osjećali puno bolje i ispunjeni ljubavlju. Nakon uvodnih riječi o važnosti pripovijedanja u čovjekovom životu, uslijedilo je nekoliko kratkih vježbica za stvaranje atmosfere i usmjeravanja pozornosti, a potom i radionice pripovijedanja te pričanja terapeutske priče. Nakon toga smo ispripovijedali jednu terapeutsku priču na kojoj smo onda pokazali koje su to elementi terapeutske priče i kako se može takvom pričom utjecati na nekoga ako želimo recimo ukazati na problem ili popraviti problem bilo kod malog djeteta ili čak i priče za odrasle. Svi zainteresirani za pripovijedanje i stjecanje te vještine mogu se javiti putem društvenih mreža Hrvatskom društvu za pripovijedanje Logos u Varaždinu. Mogu se uključiti u njihove postojeće programe ili pak tražiti da društvo održi radionice za određene skupine ljudi, kao što je to povodom mjeseca Hrvatske knjige održano u Biskupijskoj knjižnici. Ljubav je tvoja živa, živa, dugo si čekao. Da dadeš rado žalost nima krunu za pepeo. Donijeti vatru sinovima dugo si čekao. Sada i smrt svoj porazima oganj je planuo. Ljubav je tvoja vjetar ja, ljubav je tvoja vihor dva. Ovo je dan, povedi nas, ovo je dan, ovo je dan. Što je sina dugo si čekao. Evo ga stiže iz daljine, tamo je kušao. Ruke da dignem kao dijete, dugo si čekao. Tvoj mi je pogled pun topline, oči otvorio. Što je srušeno, Gospod će obnoviti.
Slijedi nam rubrika Živo kamenje crkve. Franjevački svjetovni red i borba za nerođene ocrtavaju vjernički život Katarine Kopričanec. Katarina, hvala vam što ste se odazvali pozivu u našu rubriku Živo kamenje crkve. Hvala vama na pozivu i hvala mi se svim Marija. Evo, godinama se ugrađujete u crkvu kao živi kamen. Kako se dogodio taj vaš susret sa živim Bogom? I da ste prepoznali uopće koliko je važno ugrađivati se u crkvu? Pa ja vjerujem, evo, kad onog trenutka kad sam ja začeta, da je Bog već imao plan sa mnom, što i kako i zašto. Znači, živjeti u... Ja sam odrasla u katoličkoj obitelji, tradicionalnoj. Bilo je ono odlazak nedjeljom na svetu misu, molitva u obiteljskom domu, ali nikad to nije bilo onako živo. Znači, kad sam došla u Koprivnicu iz svoje obitelji, iz Bosne pod ratnim okolnostima, došla sam kao izbjeglica iz jedne vjerničke župe gdje ima i puno duhovnih zvanja. Znači, ja vjerujem da je Bog mene poslao baš u Koprivnicu s razlogom, jer tu sam se susrela sa živim Bogom. Znači, samim ulaskom u Franjevački svjetovni red shvatila sam da sam ja poslana ovdje, jer je to poziv i poslanje. Zašto je važno biti aktivni vjernik? Znači, ne samo onaj dio dođem nedjelju na misu, budem tamo, stojim, sudjelujem na tih sad vremena, nego zaista se, evo, ugrađivati. Što se sve može raditi još u crkvi, u toj živoj zajednici? Pa, znači, život jednog vjernika, jednog katolika ne sastoji se samo od toga da dođeš u nedjelju na misu, jer to je ono, to je minimalno što možeš napraviti. Ja osobno u propovjedima koji naši, evo, ja idem u Franjevačku crkvu, koji naši fratri govore u nedjelju, znači vezano na Božju riječ, na evanđelje, potaknete, znači nisi tu samo taj dan, moraš kroz cijeli tjedan živjeti gdje god da jesi, znači i da mijenjaš sebe. Koliko puta u propovjedima ja osjetim kao ono da direktno govori meni, znači probudite. Mi u Koprivnici imamo, evo, milost da, ja vjerujem, u svakoj župi da ima barem jedna misa na dan. Mi u Franjevačkoj crkvi imamo dva puta milost, u jutro misu i na večer. Znači, možeš otići i kroz tjedan, čuti Božju riječ i tu Božju riječ živjeti, ne samo u nedjelju, nego svaki dan. U Franjevačkoj crkvi, znači, mi imamo razne aktivnosti, od liturgijskih čitača, molitelja krunice, Franjevački svjetovni red, Frama, Franjevačka mladež, Vjera i svjetlo, zajednica, zbor, župni. Znači, svaki dan se možeš uključiti u nekakvu aktivnost, znači da doprinosiš boljitku župe u zajedništvu, da se ljudi, da žive to zajedništvo, da nije ono samo susrećemo se u nedjelju na svetoj misi. Znači, crkva nije samo taj dan u nedjelju, svaki dan je potrebno živjeti, svaki dan se izgrađuje. Nije crkva samo župnici i fratri, crkva smo svi mi. Ako nema nas aktivnih vjernika koji ćemo svaki dan, znači, biti aktivni, doprinos, pomagati u svojoj župi, nije samo doći na misu. Treba kroz tu župu i nekad svećenicima treba puno pomoći od nas laika. Znači, ako nema nas, crkva je samo zgrada. Da. Dobro, sad da se dotaknemo ovog što ste rekli, živjeti evanđelje, živjeti od propovjedi preko tjedna. Vi ste zaposleni na benzinskoj crpki, evo, tako, jedna žena. Da. Kako je to moguće? Kako živjeti vjerno, nasljedovati evanđelje, živjeti od propovjedi u jednom takvom okruženju? Pa, puno puta nije lako jer ljudi ne razumiju, ali ja, Bogu hvala, znači, ako sam vjernik, vjernik sam i u crkvi, vjernik sam i u gradu, vjernik sam i na poslu, vjernik sam gdje god jesam i nastojim da ono, ljudi to prepoznaju u meni. Znači, ja stvarno susrećem se sa svakakvim ono, ljudima. Nisu svi katoličkog uvjerenja, nisu svi ni vjernici, ali svojim životom ono, nastojim, osjetim kroz te sve godine rada da ljudi
poštuju jer znaju da ja ne krijem da sam to što jesam, da idem u crkvu, da sam vjernik, da sam u Franjevačkom svjetovnom redu. Jednostavno tako ljudi počnu i prihvaćati i vide, vjerojatno i svojim ponašanjem nastojim pokazati ljudima da sam to što jesam, da se možda neko i dotakne, ne znam, da vidi u meni nekakvu osobu koja živi vjernički, znači, pa da možda i promisli da se možda jednog dana i neko drugčije promijeni svoj život i obrati. Također, uhvatili ste se u koštac s jednim zapravo zahtjevnim projektom, odnosno inicijativom koja doživljava jako puno napada. Voditeljica ste inicijative 40 dana za život u Koprivnici. Kakvo iskustvo tu nosite? Izazove, ali možda i plodove koje vas ohrabruju? Pa evo, ja mogu reći samo Bogu hvala. Inicijativa 40 dana za život u Koprivnici je već 7 godina. Znači, ovo nam je 15. kampanja, s obzirom da su kampanje 2 puta godišnje. Mogu samo zahvaliti što sam ja prihvatila se biti voditeljica u gradu Koprivnici na temeljima koji su nastavili. Znači, prethodnici prije mene su napravili čvrste temelje, a to su opet se vraćamo na ono franjevački svjetovni red. Znači, živjeti evanđelje Isusa Krista u svijetu, biti poslan, znači, i pred bolnicu i na poslu i u gradu i bilo gdje. Teško je u današnje vrijeme jer toliko je ljudi ne razumiju što znači život od začeća do smrti. Puno je napada, ali Bogu hvala, evo, znamo zašto se borimo, znamo zašto smo tamo, znamo da smo produžena ruka Isusa Krista i da širimo evanđelje i pred bolnicom na samom mjestu bdjenja. Jer nama ne dolaze samo, znači, naši članovi Katoličke crkve. Mi smo ekumenska zajednica, znači dolaze nam i ljudi koji su druge vjere. Dolaze nam ljudi, podržavaju nas i oni koji su ateisti, ali su spremni, shvaćaju što znači život od začeća. Neki ljudi dođu stvarno onako s pitanjem što smo mi tamo. Pa kad vidiš da si taj tren baš možda u tom trenutku poslan tim ljudima da im pojasniš, da im objasniš, ljudi malo promijene svoje mišljenje, onda podrže nas, zahvaljuju nam. Ima onih koji su stvarno ono i svojim životom svjedoče da nisu znali, da pa ih potakneš možda da promijene svoj život. Tako da svako može duhovno se obnoviti i oprostiti možda i samom sebi za čine grijeha za koje možda nije ni svjestan. Ali evo, mi smo tamo da pokažemo ljudima. Imamo, evo, mogu zahvaliti Bogu, u Koprivnici imamo 4 spašena života. Znači, za one koje znate? Za one koje znamo, za one za koje smo molili. Jedna obitelj koja nije katoličke vjere, znači, ali otvoreni su životu. Evo, oni su u jednom trenutku mene nazvala žena i rekla, gle, ta žena mi je rekla, obratite se moliteljima pred bolnicom, oni će vam pomoći. Znači, žena je zadržala svoje dijete, nije otišla na abortus. Znači, druga žena isto imala nekakve druge probleme, ona je rodila blizance. To su stvarno situacije za koje se vrijedi stvarno svake minute biti pred bolnicom. Znači, mi smo tamo vidljivi znak. Obično ljudi misle, ono, mi smo prosvjednici, i puno puta sam posvjedočila baš ono ljudima koje, što vi tu prosvjedujete, ne prosvjedujemo, evo, poruke su takve i takve. I onda kad im objasniš, oni shvate. Poruka je moja samo da vrijedi svake minute, vrijedi svake sekunde, jer Bog zna kad će kome dotaknuti srce. Da li vi osjećate Božju blizinu u svome životu i na koje se načine to očituje? I to je zadnje pitanje. Božja blizina u mom životu svakodnevno. Svakodnevno osjećam Božju blizinu jer toliko puta upadaš u grijeh. Pa, Bogu hvala, imamo milost ispovjedi. Ispovjediš se pa znaš da ti on oprostio, iskreno se pokaješ. I znaš da je on tu, jer u tolikim situacijama, u tolikim prilikama života ja sam
tražila, nisam sama mogla riješiti neke situacije, ali kad sam Bogu predala sve, kad sam znala da je On tu za mene, da je On tu blizu, da će On to riješiti sve onako po svojem kako treba biti. Hvala vam puno, Katarina. Hvala vama. Duhovnu obnovu u ciklusu prvih nedjelja u mjesecu u Ludbregu će u nedjelju 3. studenog voditi Marko Matijašević, voditelj zajednice Eho, a govorit će o temi očeva ljubave. Program započinje katehezom u 17 sati, potom slijedi molitva krunice, misno slavlje i euharistijsko klanjanje. Treći susret obilježavanja mjeseca Hrvatske knjige u Biskupijskoj knjižnici Varaždin održat će se u ponedjeljak 4. studenog s početkom u 18.30 u Centru za mlade Varaždinske biskupije. Hrvatsko društvo za pripovjedanje Logos pripremilo je još jednu radionicu pod nazivom Čujte i počujte, pripovjedna radionica za djecu. Pod motom Potičimo se na ljubav i dobra djela, u Koprivnici će biti održana večer dobročinitelja inicijative 40 dana za život. Uz moralnu, duhovnu i stručnu, trudnicama je potrebna i materijalna pomoć, a uz donacije dobročinitelja moguće je širiti apostolat za život, omogućiti rad centra za život i provesti nove pothvate. Pozvani su pojedinci, obitelji i župne zajednice. Dođite s prijateljima ili poslovnim kolegama, a detalje i informacije potražite na mrežnim stranicama Varaždinske biskupije. Večer dobročinitelja bit će u Koprivnici u hotelu Zlatan u četvrtak 7. studenog s početkom u 20 sati. A dan kasnije u Varaždinu će biti slavljena misa zahvalnica za ovu jesensku kampanju inicijative 40 dana za život. Misu će u Uršulinskoj crkvi preslaviti varaždinski biskup Bože Radoš u petak 8. studenog s početkom u 18 sati. Ured za crkvenu glazbu Varaždinske biskupije ove godine nakon duge pauze od 6 godina ponovno organizira festival Svete Cecilije. Nastupit će 38 zborova, odnosno ansambla, s preko 800 članova. Festival će se održati u dva termina, u subotu 16. studenog i tjedan kasnije u subotu 23. studenog. Oba termina počinju u 15 sati. Nakon koncertnog dijela festivala, gdje će se svaki zbor pojedinačno predstaviti, uslijedit će zajedničko zahvalno misno slavlje. Varaždinski biskup Bože Radoš svoju petu obljetnicu biskupskog ređenja proslavit će u Varaždinskoj katedrali u nedjelju 24. studenog euharistijskim slavljem u 18 sati. I na kraju podsjednik vezan uz došašće. Adventski vijenac i ove će godine biti postavljen ispred Varaždinske katedrale, ali i u mnogim župama diljem biskupije. Tako će se tijekom došašća svake subote nakon večernje svete mise održati molitva i obred paljenja svijeća. Paljenje svijeća može se slaviti i u obiteljskom ozračju. Neka je i za našim obiteljskim stolovima svjetle svijeće nade, spasenja, radosti i pouzdanja. I ne zaboravimo moliti i na papine nakane. Papina, za one koji su izgubili dijete. Molimo da svi roditelji koji oplakuju smrt sina ili kćeri nađu potporu u zajednici te zadobiju mir i utjehu Duha Svetoga. Biskupska, putem prolaznosti do nebeskog kraljevstva, da u povezanosti hodočasničke i proslavljene crkve, moleći za svoje pokojne, živimo svoju prolaznost i u nadi iščekujemo puninu nebeskog kraljevstva. Brzo smo stigli do kraja emisije. Nadamo se da su vas neki od događaja potaknuli da se odazovete raznim pozivima i inicijativama koje organizira Varaždinska biskupija. A neće ih nedostajati ni u studenome, pa vas pozivamo da pratite biskupijsku mrežnu stranicu i naše društvene mreže. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.